U susrednovoj školskoj godini u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Tutinu aktivno se radilo na pripremi. Kako kažu, bilo je mnogo posla za prosvetne radnike i pomoćno osoblje kako bi učenici dobili uslove kakve zaslužuju. Mi smo aktivno radili za vrijeme raspusta dok su naša dječica odmarala. Zaposleni u osnovnoj školi Vuk Karadžić radili su na poboljšanju uslova rada. Odrađene su neke nove učionice, okrečene su sve prostorije u matičnoj školi i svojim odjeljenjima. Naročito želim da istaknem i pohvalim našeg zaposlenog Muhameda Drekovića, koji nije žalio ni vrijeme svoje, ni novac, niti svoj trud da svoju učionicu renovira i napravi jednu predivnu savremenu učionicu na kojoj mogu pozavidjeti mnoge savremene škole. To će u stvari biti neki multifunkcionalni prostor. Ta učionica se radi iz donacija naših građana, naših roditelja, a prije svega zahvalnost dugujemo našem kolegi Muhamedu koji se angažovao i prikupio sredstva za tu učionicu. Kad se tiče tih planova i programa i priprema za početak nove školske godine, mi smo od Ministarstva prosvjete dobili uputstva, dobili smo preporuke koje ćemo se svakako pridržavati. U svojim planovima zaposleni su uvrstili te aktivnosti, radionice u prvoj i drugoj nedelji, baš onako kako to zahtijevaju od strane Ministarstva prosvjete. Tako da u svakom smislu mi smo spremni i spremno dočekujemo novu školsku godinu. Svi zajedno, nastavnici, učenici i roditelji, čine tim koji će graditi plodno okruženje za učenje i razvoj tokom cijele školske godine, poručila je Sufović. Kad se tiče naših prvačića, želim iskrenu dobrodošlicu, želim srećan početak novog razdoblja njihovog života, želim da čestitam njima i njihovim roditeljima, da se zahvalim na povjerenju koji su ukazali našoj školi i našim zaposlenima. Svečani prijem prvaka bit će priređen u školi sutra u 13 časova. Kad se tiče smjena i organizacije rada škole, u prvoj smjeni će biti učenici drugog ciklusa od 5. do 8. razreda i nastava će početi u 7 časova i 30 minuta. Kad se tiče druge smjene, pohađat će je učenici prvog ciklusa mlađih razreda i nastava će početi u 13 časova i 45 minuta. Želim da ovom prilikom čestitam početak nove školske godine svim našim zaposlenim, svim učenicima, svim nastavnicima i roditeljima, da poželim mnogo uspjeha u narednoj školskoj godini.